Dobar dan, dragi ljudi, Božji blagoslov svima. Mir Kristov vam želim, znači vama i vašim obiteljima. Želim vam reći jednu stvar. Udaljili smo se od Boga, našeg nebeskog Oca. Što svjesno, što nesvjesno. Tu mislim na kompletan hrvatski narod. Kaže u Ivanovom evanđelju, glava 1, redak 11. Isus k svojima dođe. Isus k svojima dođe i njegovi ga ne primiše. Tako. Znači Isus je došao kao kralj Židova. Znači došao je Židovima i oni ga kao takvog nisu prepoznali, odbacili su ga, dali su ga ubiti. Ja. I onda kaže redak 12. A svima koji ga primiše, koji ga prime, dana je vlast da se nazivaju djeca Božja. Znači svatko onaj tko Isusa Krista prihvati za svoga kralja, svoga spasitelja, svoga otkupitelja, može se nazivati dijete Božje. Dio Božjeg naroda, dio Božje obitelji. Znači, kaže, koji nisu rođeni od volje tjelesne, koji nisu rođeni od volje muževljeve, nego su rođeni od Duha Božjega. Amen. Znači, svi koji prihvate Isusa Krista za svoga kralja, svoga spasitelja, za svoga otkupitelja, su djeca Božja, Božji narod, Božja obitelj, božanska nacija. Ako još nisi prihvatila Isusa Krista za svoga kralja i za svoga osobnog spasitelja, pozivam te sada, učini to sada i reci glasno Kristu: Kriste, kralju moj, ti si moj kralj, ti si moj spasitelj, ti si moj otkupitelj. Hvala ti, Isuse, za tvoju žrtvu na križu, kojom si platio cijenu da ja budem opravdan pred Bogom Ocem. Tvoja krv pere moje grijehe. Hvala ti, Isuse Kriste ljubljeni. I sada, tada, znači, ti možeš reći sljedeće: Oče moj, Oče naš. Molitvu koju nam je Isus Krist ostavio. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje. Dođi kraljestvo tvoje. Budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdašnji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zloga. Jer tvoje je kraljevstvo i sila i slava uvijek, zauvijek. Amen. Amen. Vrlo bitno. Znači, otpusti nam grijehe naše, duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. Znači, sada oprosti svakome tko te je ikada povrijedio na bilo koji način. Oprosti. Jer ako ti ne oprostiš, ne može biti oprošteno ni tebi. Razumiješ? Znači, oprosti svakome tko te je povrijedio na bilo koji način. Oprosti. Izbaci gorčinu iz svoga srca. Izbaci mržnju. Oprosti svima koji su te na bilo koji način povrijedili.
Amen. Slava ti, Kriste, i hvala ti. Bog s vama, Bog vas blagoslovio. Mir Kristo svima.